Savremeno opremanje interijera zahtijeva usklađenost rasvjete sa svim ostalim elementima u prostoru, a moderna rasvjeta će dati identitet i vizuelno odrediti svaki prostor u kome se nađe. Dekorativna rasvjeta je u današnje vrijeme neizostavni element pri uređenju doma. Doprinosi stvaranju posebnog ambijenta i stilskog određenja u prostoru, donoseći zanimljiva i kreativna vizualna rješenja. Kod onih nešto ekskluzivnijih rasvjetnih tijela, dizajneri naglasak stavljaju na oblikovanje same svjetiljke. Ona nije samo izvor svjetlosti, već element koji u određenom prostoru treba istaći. Kako bi što više obezbijedili prestižnost lusterima i time stvorili originalna dizajnerska rasvjetna tijela, proizvođači u posljednje vrijeme u izradi koriste i najljepše materijale, pune ljepote, jasnoće, svjetlosti i sjaja. Neka od ovih rasvjetnih tijela smatraju se luksuznim tipom lustera. Ako još posjeduju i kristale koji reflektuju svjetlost, daće glamur prostoru. Svemu tome često se dodaje i metal, pa su takvi lusteri pravi izbor za savremene interijere. Orbite, nebeska tijela i astronomija također su inspiracija proizvođačima u dizajnu lustera. U današnje vrijeme dizajneri su otišli i korak dalje, pa stvaraju neobične strukture dizajnirane kao umjetnička djela koja, kada se nađu u nekom prostoru, preuzimaju sav fokus na sebe. Njihova skulpturalnost može da unese i umjetnički karakter u interijer. Izgled im je glavni adut, tako da su ovakve kreacije lako uklopive u svaki ambijent. Dizajneri često visećoj dekorativnoj rasvjeti dodaju i nijanse koje imitiraju određene metale poput bakra, zlata i srebra. Time se postiže dodatna nota luksuza i prefinjenosti, što je još jedan argument koji je čini nezaobilaznim dekorativnim elementom savremenih prostora. Ovakva rasvjetna tijela nalaze veoma široku namjenu baš zbog svojih lako uklopivih linija i upečatljivih boja. Savremene plafonjerke su značajno promijenile svoj dizajn u odnosu na tradicionalne, prilagođavajući se sve većim stilskim zahtjevima u pogledu opremanja prostora. Naročito je vidljiv pomak u dizajniranju ovih rasvjetnih tijela u popularnom industrijskom, ali i u ostalim stilovima koji dizajneri rasvjete u većoj mjeri preferiraju. Današnje plafonjerke mogu se naći u gotovo svim dimenzijama, što odgovara i količini svjetlosti koju želite da dobijete u određenom prostoru. Modernu dekorativnu rasvjetu renomiranih proizvođača pronašli smo u Cerovo Home Decor salonima, u kojima su za svoje kupce pripremili popust od 20%, a do 9. januara na svaku kupovinu u iznosu od 100 eura kupci dobijaju i lampu na poklon. Svaki stil uređenja zahtijeva i drugačiji tip rasvjete koji se oblikom, bojom i ukrasima može savršeno uklopiti u svaku prostoriju doma. Odabirom dekorativnog rasvjetnog tijela savremeni prostor dobija i na eleganciji i glamuru. Njime ćete svoj interijer učiniti vizuelno bogatijim, brišući granice između umjetnosti, luksuza i dizajna.